bavit ćemo se sa sljedećom pjesmom. Ima jedno veliko pravilo koje treba zapamtiti, a pravilo je: ako se ne osjećaš ugodno, ne radi to. Ne govorim o stvarima poput rada domaće zadaće ili uređivanje spavaće sobe. Govorim o tome da ako te netko pokuša uhvatiti i odvesti negdje, ti moraš znati da to nije ispravan put. Ako se ne osjećaš ugodno, ne radi to. Ili ako te netko pokuša navesti da nešto napraviš zbog čega se osjećaš nelagodno, ako se ne osjećaš dobro, ne radi to. Ljudi vas mogu dirat, reći da je to cool, ali tvoje tijelo pripada samo tebi. Ti najbolje znaš ako ti nije dobro. Ako ti nije dobro, ne radi to. Ha! Ako ti nije dobro, ne radi to. Ha! Ne radi to. Ne radi to. Svakakvih ljudi ima, misle da se naivni. Žele vam drogu dati, dalje od škole držati. Reći će da čuvaš tajnu, ali ti znaš da ako ti nije dobro, ne radi to. Ha! Ako ti nije dobro, ne radi to. Ha! Ne radi to. Ne radi to. Mogu vas zadržati i reći da im je stalo. Ne kažem ti da nije dobro družiti se, ali iznutra ćeš znati ako ti nije dobro. Ako ti nije dobro, ne radi to. Ha! Ako ti nije dobro, ne radi to. Ha! Ne radi to. Ne radi to. Ako ti nije dobro, ne radi to. Ha! Ne radi to. Ne radi to. Ako ti nije dobro, ne radi to. Ha!